Ako ste navikli na proljetne temperature, prognoza za narodni tjedan sigurno vas je šokirala. Snijeg, led i temperature do 20 stupnjeva ispod Nišice, prognoze su koje se neće obistiniti. Prognostičari vjeruju da temperature ne bi trebale padati ispod minus 10 celzijevih stupnjeva. Usprkos niskim temperaturama, građani ne moraju strahovati od smrzavice. Djelatnici komunalnog poduzeća Zaprešić d.o.o. spremni su za prave zimske temperature. Soli zimska služba ima dovoljnim količinama kao i kameni sitneži i svi 12 ekipa su kompletno spremne. Ne treba građane posebno plašiti ovim niskim temperaturama, sve je pod kontrolom. Plan čišćenja je inače predviđen da se sve ulice koje su asfaltirane, dakle govorimo o asfaltiranim ulicama na području grada i gradskih naselja, spralaju i koje će biti nakon određenog sati, nakon 5 sati, uglavnom nakon prestanka padalina, će biti počišćene i uređene. Planinarsko društvo Planinčica i Zaprešića postavit će izložbu fotografija u galeriji Razvid. Otvorenje izložbe je 3. veljače u 19 sati. 12. kolo prve Hrvatske kuglačke lige za žene odigrat će se 4. veljače u 15 sati u Zaprešićkoj kuglani. Kuglački klub Graditelj Zaprešić ugostit će kuglačice Zagreba. 10. veljače u 20 sati kino kabare Pučkog otvorenog učilišta ugostit će Denisa Bašića i njegovu čaroliju imitacije. 15. kolo prve Hrvatske kuglačke lige odigrat će se 11. veljače u 13 sati. Kuglački klub Zaprešić igra protiv kuglačkog kluba Medveščak. U nedjelju 12. veljače u 20 sati tamburaški orkestar Gaj Zaprešić Mače održat će koncert za Valentinovo u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta.